sećaš, o mila moja, sve će to ruzmarin, njegovi i šas. A dvije će pokisle ptice, sa tvoga oka vrhnuti na jug. Nijedna slutnja, ni malo volje, nijedna slutnja, ni glas. Pomoglo je Bogu. Naleći ćeš, o mila moja, sve će to snjegovi i ruzmarin šat. Dvije će pokisle ptice sa moga oka vrhnuti na jug. Ma nijedna sumnja i nimalo bolje, nijedna slutnja ni glas. Pomoglo je Bogu. Nijedna sumnja i nimalo volje, nijedna slutnja ni glas.